Pa raspletat će se onako na način kako je to propisao visoki predstavnik, ukoliko tri kandidata za predsjednika i potpredsjednika federacije ne postignu suglasnost ko je predsjednik, o tome odlučuje zastupnički dom i ja očekujem da će na sjednici u ponedjeljak biti to razriješeno, ukoliko ne bude nekih novih opstrukcija kojima svjedočimo zadnjih nekoliko tjedana. Mi očekivali, neočekivali, to se javno kaže iz stranke Demokratske akcije, da će učiniti sve da, kako oni misle, pozicije koje pripadaju vlasti, da ih zauzmu i to je legitimno. Nije legitimno kršiti ustav i zakone i danas se to neće raditi. Mislim da je ova nova koaliciona većina nije davno uspostavljena, treba puno tolerancije i razumijevanja da postignemo ono što zajednički možemo, ne da se tražimo, da se traže točke osporavanja ili sporenja, a toga ne nedostaju u Bosni i Hercegovini. Prvenstveno moramo voditi računa što je najveći interes Bosne i Hercegovine, a to je evropski put i da stabiliziramo stanje u ovom nestabilnom svijetu. Ako težite evropskom putu i ako želite biti dio te obitelji, naravno podrazumijeva da slijedite i politiku koju provodi Evropska unija. Znači ovaj zakon ne predviđa smanjenje, nego predviđa da povećanje ne bude toliko koliko bi po pretpostavkama nekim bilo. Znači priča se o nekoj projekciji proračuna koji više ne postoji, nije nigdje usvojen. A onda se govori o tome da se povećanje ne dogodi toliko. Ja sam protiv bilo kakvog povećanja dužnosnicima, ali za oni koji imaju najniže plaće, a to su namještenici i državni službenici i rukovodeći državni službenici pojedini, da im se treba povećati plaće, jer ukoliko želimo zadržati kvalitetan kadar državne uprave, to nam je najvažnije.